Mnoge poznate pjevačice hvale se skupocjenim krpicama i razbacivanjem, ali ne i ona. Naime, Zlata Petrović je iskreno progovorila o tome kako štedi. Nekada sam živjela teško, tako da znam vrijednost novca i umijem da ga cijenim. Kupujem na akcijama jer skromno živim uprkos tome što zarađujem više nego polovina Srba. Što bih kupila prašak koji košta 2500 dinara dok je redovna cijena, a ne kada ga spuste na 1000 dinara. Pratim akcije jer inače gledam televizor i kada vidim da je snižena cijena nečemu što koristim, onda skoknem do prodavnice da to i kupim, iskreno je rekla Zlata Petrović. Ova njena izjava je izazvala polemike. Dok jedni tvrde da je itekako u pravu, drugi smatraju da pretjeruje, posebno što se zna da pjevačica baš dobro zarađuje. U svakom slučaju, jedno je sigurno, štednja je uvijek pametan potez,